Živimo u društvu u kojem je više od 750 tisuća osoba starijih od 65 godina. Dok se ta brojka svake godine povećava, starije su osobe sve više osuđene na društvenu izolaciju. I mi ćemo jednog dana biti stari. Samo stariji. Ništa više. Molim te, ne isključuj me. Uključimo starije osobe u društvo. Posjetite Super Seniori HR i sudjelujte u projektima Zaklada Zajednički put i Slagalica.